Stavi se cene i... I pa... Vidi. She can't contain herself. Ali vidiš, samo će njega pratit, nikog drugog, yeah. Uvijek tamo. Ajde, donesite pticu. Daj meni rukavicu. Evo, pticu tu. Ajde, ne, donesite i vani, pa ćemo tamo skoristiti. Neće povijes, čim ti taj drvo. Povijet će. Neće, ne boj se. Čekam onda da uzem rukavicu. Ako je povijene, nek pobjegne. Okej, radije ću onda skinuti malo dalje. Vidim. Otvori kod ti, ja. Naravno se da će preživjeti.